Nakon brojnih koncerata i velikih sportskih evenata, u Pulskoj će se areni dogoditi i najveća priredba slobodne borbe ikad viđena na ovim prostorima. Biti će to 3. rujna Fight Nation Championship. Još prije 2000 godina gladijatori su se borili za život u monumentalnim građevinama kakva je Pulska arena, a gladijatori modernog doba sad se vraćaju tamo gdje je sve i počelo. Dovodimo vam zbilja najbolji kard, vrhunsku produkciju i vrhunskih 3,5 sata zabave za gledatelje koji će biti prisutni. Sudjeluju domaći borci, dva prvaka naše organizacije su iz Pule, Ivan Vitasović i Daniel Bažant. Oni će imati protivnike Brazilce, dva vrlo respektabilna borca, od kojih je jedan bivši borac UFC-a gdje je imao preko 15, zapravo 18 borbi. Znači, radi se o zbilja vrhunskom internacionalcu, tako da neće Daniel imati nimalo lak posao. Što je specifično za ovaj sport? Nasilje. Kontrolirano, nasilje u kontroliranim uvjetima, ajmo to tako reći. Tako da, to je spoj svih segmenata borbi, znači hrvanja, brazilske džiu-džice, kickboksinga, boksa, sve zajedno, to je jedan cijeli skup gdje možeš biti kompletan borac i moraš sve znati. Andi Vrtačić nakon 2 godine dočekao je finale Armagedona, koje će biti borba za titulu srednje kategorije protiv Džanija Barbira iz ATT-a, a priredbu predvodi prvak teške kategorije Ivan Vitasović, koji kod kuće brani pojas protiv iskusnog Brazilca Jeronima Mondragona. Spektakl koji nas očekuje podržao je i grad Pula. Mi podupiramo ovakve događaje, posebno je simbolično na način da borci dolaze u našu pulsku arenu, dakle povezuju povijest i sadašnjost na neki način. Potpora smo i našem sugrađaninu Zervu Galešiću i njegovoj zapravo afirmaciji ovoga sporta i općenito sporta, a i svakome ko na neki način želi konkretan zapravo način promovirati naš grad. Tako da zapravo smo potpora u svakom kontekstu, drago nam se to događa u areni, drago nam je da se s ovim i dulje na neki način sezona, vjerujem da je to jedan spektakl prihvatljiv svima, je u tom kontekstu sigurno potpora i dalje. Karte za Fight Nation Championship u prodaji su putem sustava Eventim.